Pulsko je gradsko vijeće sinoć usvojilo plan koncesija za 2020. godinu, kojim su planirane 4 lokacije za gospodarsko korištenje pomorskog dobra. I to u uvali Sakorđana, na kupalištima Ferijalni savez i Ambrela, te za izgradnju i gospodarsko korištenje luke posebne namjene, luke nautičkog turizma Bunarina. Donošenje plana obaveza je grada prema zakonu o koncesijama po kojemu davatelj koncesije izrađuje godišnji plan davanja koncesija i svoje nadležnosti za iduću kalendarsku godinu, te ga najkasnije do kraja siječnja iduće godine dostavlja ministarstvu nadležnom za financije. Da bi se neka plaža dala u koncesiju, najprije treba postojati interes kod potencijalnih koncesionara. Nakon toga gradsko vijeće treba o tome odlučivati, potom je potrebna i određena dokumentacija da bi na kraju gradsko vijeće o tome ponovno konačno odlučivalo. Kao i lani, oporba je dovodila u pitanje plan koncesija. Nije jasno, tvrde u oporbi, kakva će biti kontrola koncesionara, odnosno tko će ih kontrolirati, rade li sve po odredbama iz ugovora. Pitaju se zar je nužno baš svaki pedelj plaža uopće davati u koncesiju i zašto bi privatnik bolje upravljao gradskom imovinom, zašto se gradska imovina daje u bescjenje i slično. Ja smatram osobno, a i naš klub smatra, da je pretjerano davanje koncesije na 10 ili 20 godina, pogotovo na plaže i pogotovo uzimajući u obzir da tu, kad govorimo o nekakvoj gospodarskoj aktivnosti na koju ćemo se vjerojatno čut pozivanje, svi smo svjesni da se radi o sezonskim djelatnostima. Znači, koncesija od 10 godina ili 20 godina na plaži znači da će netko 10 sezona raditi. Vladajući su podsjetili da se ista, identična odluka od 2014. iz godine u godinu izglasava na gradskom vijeću i da sve do lani o tome nije se ni raspravljalo, jer se to smatralo proceduralnom tehničkom odlukom. No, onda su krenule optužbe na račun grada. Dajemo bescjenje, zatvaramo plaže, ograđujemo plaže. Pa stvarno smo zločesti. Mi smo jako, jako zločesti ako to činimo. A na području grada Pule ja ne mogu pronaći niti jednu plažu koja je zatvorena. Koja plaža na području grada Pule ima ograničen pristup? Nema je. U prošloj godini smo čak onu ogradu na Valkanama uklonili, koja je tamo bila jako, jako dugo vremena. Dakle, često puta se znaju u vizurama grada Pule prikazivati slike Valkana, kupališta stoje, kako je to lijepo bilo izgrađeno, imali su lijepo svlačionice, ugostiteljske sadržaje. I često puta upravo na ovome gradskome vijeću bio prigovor zašto to nije uređeno. Vijeće je sinoć usvojilo odluku prema kojoj će grad Pula zajedno sa Istarskom županijom sudjelovati u financiranju izgradnje i opremanja nove, prijeko potrebne školske zgrade Medicinske škole u Puli.